Olovo, brda, selo kojeg više nema. Prema popisu iz 1604. godine olovskog sela brda nije bilo u spisku sela kao i vrijeme olovske nahije, ali prema pisanju doktora Miljenka Filipovića u varošici Olovo sa okolinom koji je izdao Grafički institut Narodna misa Beograd 1934. godine ucrtano je u kartu selo brda. U toj knjizi o pravoslavnom stanovništvu se Žugići spomenju na drugom mjestu, odmah nakon Grubačića. U njoj se doslovno kaže ovako: Žuge ili Žugići su se prvi naselili na Zagajnici. Ne zna se da li je ko od njih prije bio na tom mjestu. Slaveni Koljdan, starinom su iz Hercegovine, tada je Žabljak bio dio stare Hercegovine, u Drobnjaku ima Žugića koji znaju da ima iseljenih rođaka u Bosni. Kada je na Mletičnjaku ubijen Smajla Gačengić 1840. godine, pop Luka Žugić je neke Žugiće raselio u Bosnu, koju se naselili prvo na Čemernu, odatle na Zagajnicu, a kasnije na Brda i Ponijerku kod Olova, a neki su otišli na Rupovo Brdo, tadašnja opština Vlasenica, sada Milići. Praćeni progonima i selidevama kao nepotkupljivi svjedoci, nisu se vlastisali vlastima, pa su u svakom ratu stradali kao progresivni i nepodobni. O tome će uživo govoriti profesor i međunarodni novinar Veljko Žugić. Ovako, u Prvom svjetskom ratu ja sam zahvalan muslimanskom narodu što nisu ovaj spomenik oborili za vrijeme rata, jer su mnogi spomenici uništeni. Posle rata. Neka hvala im. Evo, ovo će ostati tako isto i njihovi spomenici u Besačima, u Lišćima. Ostali su, nisu ljudi dirani. Ovo je spomenik uglednih Žugića koji su stradali 1941. godine na podmukao i zvijerski način. Ubili su ih oni koji su služili okupatorima. Iza toga su majke i sestre svake godine na Vidovdan prisluživale svijeće i proljevale suze, koje trebalo čuvati u suzarniku. Sada ih više nema. Kao što i sela nema, ni ljudi, ništa. U Prvom svjetskom ratu austrougarske vlasti su ubile više olovskih domaćina, među njima 5 Žugića. O tome svjedoči spomen ploča u crkvi Uznesenja Presvete Bogorodice u Tuzli. Ovo je nekada bilo najuglednije selo na Lovskoj opštini, sada selo kojeg nema, koje postoji samo u zemljišnim knjigama. Kako bi rekao Veljko, ovdje su živjele poznate porodice domaćina, među kojima je bilo dosta učenih ljudi, profesora, doktora, pravnika, inženjera, ekonomista. Sada je to selo kojeg više nema. Samo ostaci kuća u kojima niko ne živi. Srušeno ili iseljeno groblje. Ostatak spomenika zarasta u travu, ne prilaz, ne pristup. Kao da se desila neka prirodna katastrofa, a ne rat koji pustoši duše i sklanja ljude iz života. Zrelo voće, koje ne beraju oni koji su ga sadili, niti njihovi potomci. I ono izdivljačilo, kao da se čuje krik sa onoga svijeta. Nema više djevojačkih pjesama, slava i rođendana, rođenja i smrti. Ništa, samo prazno i praznina, koje kao da ti izmiču tlo ispod nogu. Pri ovakvoj retorici ne krivimo nikoga, ne pozivamo i prozivamo, samo oslikavamo u intenzivnom doživljaju selo koje vidite, kojeg više nema. Ovdje je svake godine Svetog Pantelija održavana zajednička molitva sa prisustvom seljana i susjednih sela. U svim opštinskim organima, privredi, zdravstvu i prosvjeti, Žugići su bili na najznačajnijim funkcijama. U selu je živjelo oko 150 stanovnika, koji su imali kuće opremljene na savremen način sa vodom i kanalizacijom, strujom. Selo je dalo 5 profesora, 2 doktora medicinske struke, 1 međunarodnog novinara, 4 pravnika, 6 ekonomista, 2 inženjera, 4 tehničara. Seljani su imali 11 automobila, 2 kamiona, a svaka kuća imala nekoliko krava, 10 ovaca, a neko konje i volove. Svake nedelje su se okupljali mladi i igrali utakmice. Ovdje je nekada vrilo kao u košnici. Gori sve o sjećanju, ali nema budućnosti i Budućevića.
Niko nije patio od svetog siromaštva, viška nemanja i ukradene budućnosti kao danas. Selo Brda je selo kojeg nema, ali koje bukti u sjećanju, u svjetlosti nezaborava raseljenih u bijeli svijet. Svuda, ali bez sabirne tačke, uz mjesto rođenja i smrti predaka. U Brdima sam se i sam sreo sa mjestom prerane smrti onih kojih više nema, čije oči me gledaju sa onoga svijeta i kao da mi šapuću da živim i radim kako treba. Selo, ovo je selo Brda, koje nije baš toliko kao Brda označeno, ali je bilo je naseljeno, 40 kuća je bilo, sve rađeni po najstandardnijim propisima. Vodovod, kanalizacija, štale, vrtovi, čak i vinograda bilo, sve vrste voća, povrća, šuma nas je okolila sa svih strana i mi smo ovdje živjeli kao mali bogovi. Ovdje je bio krst koji je napravljen pred Prvi svjetski rat. To je krst bio građen od specijalnog drveta, nekog koji nije ni trunuo. I bio je sve dosta izdržao Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat, i evo sad je nekoga skinuo i odnio ga sigurno da položi kao drva, za drugo ne može biti. Evo ovako, mi smo ovdje teška srca napustili ovo selo. Ovdje su ljudi živjeli savršeno dobro, bilo je dva poznata ljekara, bilo je četiri inženjera, pet ekonomista, četiri profesora, zubari, tehničari, ekonomisti srednje struke i tako dalje. Selo je bilo totalno obrazovano i svi su išli u škole, ova djeca iz ovih kuća znala su da idu tu blizu Olovske luke i školovali su i svi su bili najbolji đaci. Poznati su bili u ovim školama kao đaci, pametnjaci. Ostala je kuća od ovog bratića ovdje i to zahvaljujući nekom muslimanu koji se uselio tu da bi se sačuvao. Ova kuća velika? Jeste. Evo, to je ta kuća. Zahvaljujući nekom komandantu te vojske, on se uselio ovdje i sad ostala ova kuća u životu. Evo. Sad moramo da krpimo ovim ostacima drveća da bi sačuvali ovu. Da li će se sačuvati, ko Bog dragi zna. Pogled sa ulice iz centra Brda. ...metara, sve iz jednog dole zajedničkog žilišta, gore se razgranava i stvarno je kapitalan. Veliko, ima li neka legenda vezana za ovaj drijenjak? Pa ima, ovdje smo mi, dok smo zajedno stanovali u ovoj kući, bila je druga kuća, malo ova je renovirana kuća, a mi smo zajedno ovdje stanovali Miroslav, ja, pokojni Gojko, Bogdan, Rada, Milka, Koviljka i mi smo ovdje provodili svoje vrijeme, ovo je sve naša bila. Ove šljive su bile tako rodile to. To nama se je moglo nabrašljiva, onda su dole bili drenci. Sve ovdje
bilo uzorno obrađivano, međutim, evo vidite sad šta je bilo, nema ništa od toga. Aj sad. Djeca su nekad ove trnjine jela kao šljive, a ovdje dole je bila pušnica i tu ovo silno voće, sad je osiromašeno. Voće je brano i stavljano u one pušnice i sušeno i mi smo cijelu zimu imali suve, šljive suve, kruške, jabuke, tako da smo... To je moja njiva na meni. Evo ovdje iz ovih omorića. Onda ova dole što je šumom gdje ona kuća napravila, to je gora prodao, nije me pitao i pogriješio je, dao je bu zašto. Veliko, sve snima ovaj, morat ćemo vam miksat. Na ljudice se brat čeka čuje. Je li ovo zemlja Žugića? Jeste, ovo je bila Mlađenova. Znači sve ovo dole Veljko, do ulice je dole... Eno Munga, isti Mungo, Šarplanijec, fakat. Bojane, snimljamo za film. Daju zrak svjetla. Evo vidiš ovdje dole. Ovo? Sve ovo, jel? Ma ja. Čim je ne popušeno, ali ovo dole, ispod ovoga, to je Radomir prodao. To su šume bile, pogledajice, obnovile. A jesu da? Obnovile se. To je bilo drvo do drveta, borovi, jele, pogledaj. Evo, to je to, to je ivo. Evo, vidi dole, skrug. Pogledaj šume. Ovaj dio Veljko sad čije ovdje? Molim. Ovaj dio dole, jel isto on? Ovo je kuća od oca Milovana Žugića, Krstova. Brunara je bila, evo sad šta je ostalo. Naravno i ratna stihija ima svoje prioritete kad nešto čini. Ovo je spomenik mom ocu Nedeljku Žugiću i majke Ane Žugiću. To su sve naši posjedi. Na ovu stranu do Stupčanice, na tu stranu do Javlanice i polja i sve ono tamo do Oble Glave, do Lišaka. Sve to Žugića zemlja. To je krvlju plaćeno. To se je komad po komad kupovao. Odricali cari ljudi od svoje duše da bi kupili potomcima. Eto, tako su i moji djedovi, pradjedovi i roditelji ostavili nama silnu zemlju. Sad ne znamo šta ćemo s njom uraditi, jer je to u prilično lošem stanju. I ja sam zahvalan Bogu da smo još živi i imam povjerenje u Gorana, da on je još mlad, on živi u Brčkom i da on se pobrine da ovo se nešto uradi, da napravimo. Ja imam namjer da napravim gore kuću i sve zavisi od ovih organa vlasti. Neka im je na dušu kako god hoće. Pošto mi radimo dokumentarni film Brda, selo kojeg mi se nema, pa nije baš tako, evo ipak dva povratnika. Gojko Žugić, njegova supruga. Rosa. Znači koliko ima godina Gojko? Kako pa 9. godina. I kako je bilo se vratiti? Mučno teško? Ma pa mučno je to nemoguće. Pa i sad je onaj, pošto nema ni prevoza, nema se ništa. Ovako, mora se živjeti, bez plate, bez svega. Životno. Samo da mi imate klata, ništa ne. A nemam problema, ništa sve uđe, sviće sve da. Jeste u penziji? Jesam, ali slabo je to. Slabo. Ja. Najviše
Ima šljiva ove godine. Najviše šljiva. Ima svega, samo radi. Sam rad, ali... Samo dobra leđa da se radi. Jedino da mi kažem da mi kako prevoz za drugo ništa zna. Sam prevoz. Ne mene što ide. Moraš sve na sam mjesto. I drvo, i šljivo. I svakom poručila nek dođe, nek živi ovdje na lijepo. Lijep zrak. Dugo se živi. Svi mi kažu kako sam ja nikad ne starim. Ne starim što radim i... Vratila sam se vam, želju ispunila i gotovo. Imam dva sina, unuku. Sve mi je lijepo. Ma more se čovječe, more se čovječe živit. Živit se može. Ali sam zaprega neka, ništa drugo. Kaže, ja slušam mnogi, oselio zgudić, ali odluki, kaj ne mogu da živim, nego vraci radi čovječe, ti moraš, evo šljive od jabuke, od kruške, od kupine, svega more živit čovječe. Svega. Nema šta nema. Ja ne bi ništa propustila da to ošteti se. Ja bi to sve pobrala kad mogla. Da ne šteti se uošte. To je šteta. Ja sve gadim to poštivam, vičem, joj, rekao, vidovi. Če nema, pa još...